kampanje se sada dižu na veću visinu jer trče seniori za 10 minuta. Ovo je hitac Šormana. Evo idemo na proglašenje 1500 metara seniorke. Dugo bacio među vremenu malim premeru za Kvarne Rijeku. Baca Filip Mihaljević. Bravo Fran! Evo ga samo. Još jedan put igra svjetsko mjesto prvenstvo. A prvo mjesto s osam rekordom 4-6-4-6 Jakov Vukolić. Adam Zagre je prva Hrvatske na 400 metara. Često ne prašimo, ako ste se skupili 1500 za proglašenje. Dakle, sad imamo Troško, Korović, Perić, Gase, Ivić, Marković, Favorov, Pople, trener Hrvović za dodjelu i Blondek, Jamlešić, Mojnović, trener Živić za dodjelu. Medalje će deljeniti Bojan Ulipali, trener Aska i Slika u 500 metara noški. Naša putnica na svjetsko prvenstvo ide bacati diska, čekamo start, a sljedeći bagaž biće Talić pa Lukas Čik. A za proglašenje imamo i 100 prethodne seniorke Lončarek, Šimunčić, Koščak, kao i Čukman, Cik, Široki. To su još dva proglašenja. Dičo Mihaljević, zadnji vam pljesak podrške ovdje na bacanje kule. Dakle, naši olimpijci Mihaljević i to lijevo ovdje. Sutra će bacati Sara Kolak. Evo ga, premijeru posljednji hitak u bacanju kule, Kvarne Rijeka, četvrte serije u disku. Ana Marković, baca za Dinamo Žinjevac. Ana Koštak. Ovo je Nenadović, Antonović, skočio. Udar.